govoriti i za dvojice generala, govoriti pred vama koji se svaki dan srećete sa učenicima kojima predajete povijest sa posebnim osvrtom na povijest Domovinskog rata, govoriti pred predstavnicima medija koji su danas ovdje, posebno pred jednom bivšom novinarkom koja je bila zarobljena u Domovinskom ratu, a danas ne radi posao novinarke, nego radi u Ministarstvu hrvatskih branitelja, a danas je među nama. Meni kao vojniku govoriti o stradanju novinara je jako teško, ali i u Domovinskom ratu naučili smo da nema predaje. Ja ću danas vama pričati o stradanju novinara na Banovini i još ću se danas s vama družiti i poslije podne na terenskoj nastavi. Dakle, nakon provedenih prvih višestranačkih izbora u Republici Hrvatskoj, srpska nacionalna manjina, dio srpske nacionalne manjine, okupljen u Srpsku demokratsku stranku u kojoj je na čelu bio dr. Jovan Rašković, nije se pomirila sa rezultatima izbora, nije se pomirila sa promjenama koje dolaze u Republici Hrvatskoj. Svakodnevno je u medijskom prostoru prozivala novo uspostavljenu hrvatsku vlast da je to genocidna vlast i da je to kopija vlasti iz nezavisne države Hrvatske. Započeli su u Dalmaciji u ljeto 1990. sa balvanima po cesti, ometajući privredne, gospodarske, ljudske i svake druge tokove, s naoružanim stražama kontrolirajući sudionike u prometu, a isto tako, nedaleko od dvorane u kojoj sjedite, sjećate se onog mitinga na Petrovoj gori, pojave četničkog vojvode Vojislava Šešelja na ovim prostorima u cilju dizanja tenzije i početka oružane pobune protiv Republike Hrvatske. Novinari, radeći ništa drugo osim samo svoj posao, svakodnevno izvještavajući ovim događajima, postali su mete. Na jednom od mitinga održanom pred policijskom postajom u Petrinji, gdje je bilo 500 srpskih pobunjenika, napadnuta je televizijska ekipa Hrvatske televizije u sastavu novinar Zdravko Strižić i snimatelj Mihajlo Gajdek. Polupana im je kamera, izbušene gume na automobilu kojim su došli, oni oboreni na tlo, od 500 divljaka pretučeni, i samo je sreća i bijeg ove dvojice novinara u policijsku postaju u Petrinju spasio njih dvojicu od težih posljedica. U isto vrijeme dogodili su se incidenti u Dvoru na mitingu gdje su pobunjeni Srbi najprije verbalno, a onda i prijeteći nožem napali na ekipu Večernjeg lista u sastavu fotograf Karlo Rosandić i novinar Mato Piškor. A u Kosteničkom selu Bjelovac pobunjeni Srbi zaprijetili su klanjem novinaru Večernjeg lista Željku Grgurinoviću. 30. siječnja 1991. godine, dok se vraćao sa novinarskog zadatka izvještavanja o sastanku koji je održan u prostorijama općine Petrinja, sastanka općinskog rukovodstva sa Slavkom Degoricijom, predsjednikom Vijeća općina Sabora Republike Hrvatske, i Bernarda Jurline, potpredsjednika vlade, dakle, na petrinjskom autobusnom kolodvoru, dok je čekao autobus za Sisak, fizički je napadnut i pretučen novinar sisačkog tjednika Jedinstvo i dopisnik
državne novinske agencije HINA, Željko Maljevac. O ovom događaju izvješćena je policijska uprava u Sisku, ministarstvo tadašnje informiranja Republike Hrvatske, tadašnje javno tužilaštvo u Sisku i Hrvatsko novinarsko društvo. U proljeće 1991. godine, nakon krvavog Uskrsa na Plitvicama i ubojstva Josipa Jovića, situacija na Banovini se dodatno zakomplicirala. Velike tenkovske kolone JNA na banovinskim prometnicama sijale su strah kod hrvatskog lokalnog stanovništva. 25. lipnja 1991. godine Hrvatski sabor donio je odluku o suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske. Pobunjeni Srbi sa ovih prostora nisu dugo čekali. Samo dan kasnije u zoru 26. lipnja 1991. godine napali su na policijsku postaju u Glini. Ubili hrvatskog policajca Tomislava Roma, a ostale hrvatske policajce iz postaje zarobili, fizički maltretirali, zlostavljali, te prebacili zatvor. Istog dana pripadnici antiterorističke jedinice MUP-a Republike Hrvatske Lučko u munjevitoj akciji su ponovo stavili pod kontrolu zgradu policijske postaje u Glini i centar grada Gline. Nakon ove akcije i nakon ovog događaja, vođa pobunjenih Srba iz Gline, dr. Dušan Jović, otišao je sa jednom delegacijom u Knin kod vođe pobunjenih krajiških Srba Milana Martića da ga informira o ovom događaju, a Martić je rekao i obećao doktoru Dušanu Joviću da će uskoro na Baniju, kako rekoše, doći kapetan Dragan Vasiljković sa svojim specijalcima, kako bi konačno na Baniji riješio pitanje hrvatskih mupovaca i stavio pod kontrolu dolinu rijeke Une. Kapetan Dragan Vasiljković, čije izručenje očekujemo iz Australije, sa svojim specijalcima iz Knina došao je na prostor Zrinske gore, kojom ćete vi danas na terenskoj nastavi proći, i smjestio se u prostorije bivšeg spomen doma. Tu je započeo sa izradom plana operacije Žaoka. Sa ciljem, kako rekoše, rješavanja mupovaca u Glini i stavljanja pod kontrolu doline rijeke Une. Sredinom srpnja 1991. godine na cesti Hrvatska Kostajnica Dvor srpski pobunjenici iz zasjede pucali su u vozilo američkog producenta WTN-a hrvatskog podrijetla Ivana Stankovića i teško ga ranili. Bilo bi i gore da iz Hrvatske Kostajnice nisu stigli pripadnici specijalne jedinice policije i spasili život ovom novinaru. Nekoliko dana kasnije, u srpnju 1991. na cesti Kostajnica Petrinja u selu Moštanica srpski pobunjenici iz zasjede dočekali su dva vozila. Jedno vozilo sa novinarskom ekipom Hrvatske televizije koje je uspjelo pobjeći i drugo vozilo marke Golf crvene boje u kojem su bili novinari Slobodne Dalmacije Zvonimir Krstulović i fotograf Matko Biljak. U tom vozilu nalazio se i fotograf iz Slovenije Alojz Krivograd zvani Futi. Srbi su ih pod prijetnjom oružjem istjerali iz vozila, pretresli vozilo, oduzeli novinarsku opremu, vozilo zadržali za sebe, a njih priveli na ispitivanje u zapovjedništvo pobunjenih Srba. Samo nekoliko dana iza ovog događaja, nekoliko kilometara od dvorane u kojoj sjedite,
na cesti Glina, Vrgin most, srpski pobunjenici sa postavljene barikade koju su sačinjavali jedan traktor i nekoliko balvana, pucali su u vozilo u kojem je bio i kojim je upravljao novinar Vladimir Ivanov, dopisnik francuske medijske kuće La Figaro. Vladimira su ranili, vozilo opljačkali, ranjenog priveli u prostorije stanice Martićeve milicije gdje su ga maltretirali i zlostavljali. Krajem mjeseca srpnja 1991. godine započelo je provođenje na terenu onoga što je isplanirao kapetan Dragan Vasiljković. Započelo je provođenje operacije Žaoka na ovim prostorima. Osobno on toga dana sa svojim specijalcima krenuo je sa Zrinske gore prema centru Gline. A dio njegovih specijalaca krenuo je iz Dvora dolinom Une prema Hrvatskoj Kostajnici. Više novinarskih ekipa iz Zagreba, Siska i Petrinje uputilo se u Glinu u kojoj su vođene borbe postrojbe JNA specijalaca kapetana Dragana kojima je osobno zapovjedao i malobrojni hrvatski branitelja. U 19 sati u selu Prekopa na cesti Petrinja Glina novinarske ekipe su upozorene da dalji nastavak prema centru Gline nije siguran za promet i da od toga odustanu. U vozilu BMW plave boje označenom oznakom pres kao suvozač nalazio se Egon Scotland, novinar rođen 1948. u Hagenu, Savezna Republika Njemačka, zaposlenik novina Zi Deutsche Zeitung iz Minhena. Vozilom je upravljao Peter Wist, radioreporter Hamburškog radija. Želja Egona i Petera u obavljanju novinarskog posla bila je jača od upozorenja. U 19 sati i 15 minuta kod kućnog broja 87 u Jukinačkoj ulici srpski pobunjenici pucali su u ovo vozilo i teško ranili u donji dio trbuha Egona Scotlanda. Jako puno je krvario. Tu se zadesio i hrvatski novinar Senad Pašić sa svojim fotografom. Nekoliko novinara, među kojima i novinari američke agencije UPI. Senad Pašić i Peter Wist teško ranjenog Egona prebacuju u drugo vozilo i odvože ga tako ranjenog u medicinski centar u Petrinju. Odakle Egon Scotland prebacuje se u Sisačku bolnicu u kojoj, nažalost, umire. Egon Scotland bio je prvi poginuli novinar u Domovinskom ratu u Republici Hrvatskoj. Njegove kolege, njemački novinari njemu u spomen, osnovali su organizaciju Novinari pomažu novinarima, koja je kasnije prerasla u ogranak reportera bez granica. Egonova supruga Kristina Schlotzer Scotland, novinarka Deutsche Press agentura, sa Egonom je bila 12 godina u braku do njegove smrti. I do danas, 2014. godine, 23 godine poslije, nije dočekala da ubojice Egona Scotlanda budu privedene pravdi. Ovo nije dočekao ni ogranak reportera bez granica, a Egonu u čast regionalni parlament u Bavarskoj odao je počast na svojoj sjednici. Vidjevši da srpski pobunjenici na Banovini ne prežu, ovome je kasnije pisao i svjedok rata u svojoj knjizi Zlatko Mehun, jedan novinar koji je bio na ovim prostorima. Vidjevši da srpski pobunjenici ne prežu od otvorenih napada na novinare, pljačkajući, ranjavajući, ubijajući, tadašnje zapovjedništvo regionalnog kriznog štaba za Baniju
Posavinu i Moslavinu, svojom odlukom od 4. kolovoza osnovalo je prescentar u Sisku. Taj prescentar bio je u funkciji od 4. kolovoza do 1. listopada 1991. godine. U tom vremenu Sisak i Sisačka bojišta posjetila su 364 strana novinara iz 30 zemalja svijeta. Od Amerike do Australije. Prosječno svakog dana u Sisak dolazilo je 9 novinara, 6 stranih i 3 domaći. Osnovna zadaća ovog pres centra bilo je organiziranje pres konferencija, izdavanje biltena, prihvat stranih novinara i u njihovoj organizaciji upućivanje na teren. U spomenutom periodu značajna uloga u tiskanim medijima ostvarena je putem Večernjeg lista i Vjesnika te Sisačkog tjednika Jedinstvo, koji je u biti prvo objavilo vijest čitateljstvu da je pala Glina. U ovom pres centru bilo je i organizirano foto i video odjeljenje. Ovi bilteni dostavljani su osim novinarima, policijskoj upravi Sisak i drugim službama. Sve ovo bilo u pokušaju da se kroz jednu organizaciju pokuša zaustaviti ono što su započeli, čućete kasnije, tek što su započeli srpski pobunjenici kada su novinari u pitanju na ovim prostorima. U spomenutom periodu objavljeno je oko 750 vijesti, od kojih nijedna, bitno je istaknuti, kasnije nije demantirana. Bili su na ovim bojištima i novinari CNN-a, WTN-a, ORF-a, ARD-a, TF1 i drugi. Veliki teret u javljanjima uživo od Siska do Londona ponijeli su Radio Sisak, Radio Velika Gorica, Radio Moslavina, Radio Koprivnica, Radio Karlovac, Radio 101 i drugi mediji. Samo u ovom periodu u tiskanim medijima objavljeno je 110 fotografija i oko 150 naslova. Značajno je kada je riječ o stranom tisku i bez sumnje veliki utjecaj imalo pisanje u njemačkim, francuskim te engleskim dnevnicima. Paralelno sa dosad svim rečenim u ovom izlaganju, srpski pobunjenici, potpomognuti SNA, zauzeli su TV i radio odašiljače na Petrovoj gori, nekoliko kilometara odavde, i na Kozari u susjednoj Bosni i Hercegovini. Te na taj način Banovinu i Pounje doveli u djelomičnu informativnu blokadu. U isto vrijeme, više sisačkih novinara srpske nacionalnosti, poput Đure Đukića, Nebojše Devetaka, Vukašina Zorića, Ratka Dmitrovića i drugi, pobjeglo je iz Siska i putem medija, najprije Radio Petrove Gore, kasnije Radio Srpske Petrinje, Radio Srpske Kostajnice, tiskanih medija, Srpski glas, Nova srpska riječ, uključilo se, otvoreno se uključilo u propagandni rat protiv Republike Hrvatske. 7. kolovoza 1991. godine na cesti i na prostoru između Hrvatske Kostajnice i Petrinje u selu Mečenčani na jednoj barikadi koju je sačinjavalo nekoliko balvana i 10 naoružanih osoba, od kojih su neki bili u civilu, a neki u uniformama milicije Krajine, zaustavljena su dva vozila. S 5 talijanski i dvojicom španjolskih novinara. Tako je dojavio talijanski novinar Venturo Marco Antonio. Pod prijetnjom oružjem ovi 7 novinara istjerano je iz vozila, naređeno da se potrpa njih 7 u jedno vozilo, a srpski pobunjenici za sebe su zadržali Audi 80, turbo, crne boje, računalo Toshiba, nekoliko magnetofona
i drugu novinarsku opremu. Pripadnici Martićeve milicije strane novinare su optužili da su špijuni u korist Republike Hrvatske. Desetog kolovoza 1991. godine, dok je s kamerom u ruci svjedočio o hrabrosti hrvatskih branitelja, na brdu Čukur iznad Hrvatske Kostajnice teško je ranjen hrvatski fotograf i TV snimatelj Gordan Lederer. Poznat po mnogim reportažama iz Domovinskog rata, od kojih je najpoznatija Baninska ratna praskozorija. Nakon što je ranjen, general Jugoslavenske narodne armije Andrija Rašeta iz tadašnje 5. vojne oblasti u Zagrebu nije dozvolio let helikopterom kojim bi se teško ranjenog Gordana prebacilo u jednu od zagrebačkih bolnica. Započet je višesatni transport okolnim cestama teško ranjenog Gordana Lederera, koji nažalost nije uspio. I Gordan Lederer je na tom putu preminuo. Neposredno iza ovog teškog ranjavanja televizijska ekipa Srbije u sastavu novinar Vlado Mareš i snimatelj Veljko Đurović na brdu Čukur napravili su intervju sa kostajničkim Srbinom iz kostajničkog sela Rosulje, Milanom Zorićem, koji je u kameru potvrdio da je pucao u Gordana Lederera. Međutim, 24 godine kasnije, zahvaljujući pravosudnim propustima Republike Hrvatske, za smrt Gordana Lederera do danas nitko nije odgovarao. Majka Vlasta Lederer, anesteziolog bolnice Sveti Duh u Zagrebu, na običnom komadu papira za smrt sina rukom optužila je JNA i četnike. Nedugo iza Gordanove smrti od tuge za sinom preminula je i Vlasta Lederer. Danas otac Prvoslav, supruga Ana i ćerka Petra, te prijatelj iz djetinjstva Gordana Lederera, prijatelj sa više novinarskih zadataka, pa i ovog zadnjeg od 10. kolovoza 1991. godine, Dražen Šimić, koji danas radi kao snimatelj na RTL-u, oni svi sve ove godine vode borbu za istinu o Gordanovoj smrti. Pred vama uskoro pojavit će se jedan dokumenat, a cijelo ovo moje izlaganje je nastalo kao rezultat dugogodišnjeg rada na prikupljanju, analizi arhivskog gradiva nastalog na okupiranom prostoru Hrvatske. Iz dokumenta strogo povjerljivo broj 1/50 organa bezbednosti prve operativne grupe JNA upućeno organima bezbednosti 5. vojne oblasti u Zagrebu i organima bezbednosti SSNO-a u Beogradu, vidljivo je da je nekoliko kilometara od ove dvorane krajem kolovoza 1991. zastavnik prve klase u penziji, koji je dotada radio u 14. kontraobaveštajnoj grupi u Ljubljani, a po penzionisanju, kako kažu u dokumentu, došao na ovaj prostor, Mirko Janjanin, sa svojim banditima dočekao i oduzeo vozilo dvojici poljskih novinara. Poljskim novinarima tada su rekli da mogu biti zatvoreni ili ako žele nek se pokupe i idu za Prijedor, što su isti i učinili, a kasnije autobusom otišli za Beograd. Organi bezbednosti u to vrijeme vodili su i nekakvu istragu oko ovog slučaja i u arhivama je ostao ovaj i drugi dokumenti na ovu temu. Iz ovog slučaja je vidljivo, a to može biti uvod u iduću priču stradanja novinara na Banovini, a čućete kakva je ona, da je to bio pucanj u istinu, sve ovo do sad rečeno. Da su novinari bili, kako rekao na početku, posebne mete. Su radili posao i pisali
stradanjima, što Srbima nije odgovaralo. Svakako, najveći slučaj koji je izazvao najviše pažnje u slučaju stradanja novinara na Banovini, medijski, diplomatski, obavještajni, politički, prepiski, bio je slučaj dvojice hrabrih ruskih novinara, Viktora Nogina, rođenog u Moskvi, zagrebačkog studenta hrvatskog jezika, sa velikim iskustvom izvještavanja iz rata u Afganistanu, i Genadija Kurinoja, rođenog 1950. u ukrajinskom gradu Nikolajev, gdje je njegov otac radio kao profesionalni vojnik. A onda se obitelj preselila u grad Orel, Orao u prijevodu, gdje Genadij pohađao školu. Volio je fotografiju i filmove. Dobitnik je više nagrada. Radio je ovaj snimatelj prije toga u Mozambiku i Portugalu, a u ljeto 1991. prebačen je na rad u dopisništvo državne televizije SSR-a u Beogradu. Dakle, ova dvojica novinara, Viktor Nogin i Genadij Kurinoj, u vozilu koje vidite ovdje s desne strane je obilježeno na prednjoj haubi oznakom TV, diplomatskih registarskih oznaka 010 crtica A crtica 155, uputilo su se njih dvojica ovom vozilu 1. rujna iz Beograda prema Zagrebu. S autoputa sišli su u Novskoj i pravcem Novska, Jasenovac, Hrvatska Dubica ušli u grad na Uni kojeg ćete danas posjetiti u poslijepodnevnim satima, ušli u vrata Hrvatske, Hrvatsku Kostajnicu. Ova dvojica novinara u Hrvatskoj Kostajnici 1. rujna, dakle 11 dana prije pada grada, radila su svoj posao. Razgovarali su s pripadnicima policije, ZNG-a, hrvatskim civilima i izrazili želju da idu prema Petrinji u garnizon JNA, pa će dalje prema Zagrebu. Upozoreni su od više osoba da je na cesti Petrinja-Kostajnica već bilo incidenata sa odmetničkim srpskim bandama i da ta cesta nije sigurna za promet. Zagrebački student hrvatskog jezika, Viktor Nogin, na dobrom hrvatskom jeziku je odgovorio: vi Hrvati ste dobri ljudi, a Srbi su naša braća. U poslijepodnevnim satima sjeli su u vozilo kojim je upravljao novinar Viktor Nogin. Na zadnjem sjedalu vozila sjedio je snimatelj Genadij Kurinoj zbog lakših mogućnosti snimanja. Vozilo označeno oznakom TV, diplomatske tablice na vozilu, a na mjestu suvozača istaknut jedan štab sa bijelom zastavom. Ulaze u križanje puteva Hrvatska Kostajnica Petrinja i Hrvatska Kostajnica Sunja. U selu Panjani, sa postavljene srpske barikade, vidite ovdje označeno mjesto, ovo su fotografije iz takozvane krajine, pobunjeni Srbi iz barikade pucaju u vozilo. U vozilu je ranjen vozač Viktor Nogin. Vadi novinarsku iskaznicu i putovnicu i kaže: ne pucajte, mi smo vaša braća. Zapovjednik srpskih pobunjenika odgovara: vi ste ustaški špijuni. Viktor Nogin i Genadij Kurinoj nakon toga dobijaju metak u čelo. Vozilo je opljačkano, a nakon toga zapaljeno zajedno s leševima. Sutradan, lokalni komadant bataljona, poručnik Mirko Zebić, naredio je dvojici srpskih pobunjenika, Željku Vraneševiću i Zoranu Prlini, da ovo vozilo i ovu olupinu i ovo što je ostalo od izgoreli leševa sakrivaju. Isti to izvršavaju. I vozilo premještaju 3,5 km u dubinu teritorije koju su kontrolirali pobunjeni Srbi. Na obalu rijeke Sunje, između sela Donji i Gornji Kukuruzari. Za 11 dana, točnije 12. rujna, pala je Hrvatska Kostajnica. Dio branitelja završio je u logoru Manjača kod Banja Luke. Dio branitelja završio je u logoru Glina.
A stotinjak osoba mješovitog sastava i civila i policajaca i pripadnika Zbora narodne garde cestom kojom ćete vi danas proći u popodnevnoj nastavi izvršilo je proboj iz opkoljenog grada. Nakon ovoga nastala je jedna diplomatska, obavještajna, medijska i politička zavrzlama u kojoj su pobunjeni Srbi za smrt dvojice ruskih novinara optužili hrvatske branitelje. Hrvatska još uvijek tada nepriznata država od ovih monstruoznih optužbi nije se mogla braniti. Trajale su prepiske sve dok 1993. godine ruski predsjednik nije formirao jednu komisiju koju je na čelo stavio Vladimira Mukuseva, deputata Vrhovnog Sovjeta, novinara, prijatelja iz Afganistanskog rata od pokojnog Viktora Nogina. I ovaj čovjek došao je najprije u Beograd kod Slobodana Miloševića. Milošević mu je otvoreno rekao: Srbi i Rusi su braća, mi ćemo platiti, a vi ćete dobro reći. On je rekao: hoćete mi platiti onako kako ste platili Viktoru i Genadiju? Nakon toga sa dvojicom pukovnika FSB-a, zamjenikom ruskog tužitelja, došao je na prostor okupirane hrvatske Kostajnice i započeo pravu i profesionalnu istragu. Rezultati te istrage pokazali su, i on je to jasno napisao, da ubojice dvojice ruskih novinara nisu hrvatske snage, već da je to djelo srpskih pobunjenika. Nakon toga, zbog interesa ruske politike na ovim prostorima, Vladimir Mukusev od strane predstavnika vlasti svoje države proglašen je za rušitelja ruskih nacionalnih interesa na ovim prostorima. A od svojih kolega ruskih novinara proglašen je za lovca na senzacije. Izopćen je iz svih političkih, medijskih i drugih tokova u svojoj matičnoj zemlji. Vladimir, danas i ja postali smo prijatelji. Ne danas, nego prijateljstvo traje. I Vladimir Mukusev sve što je saznao u ovom slučaju pod riskiranjem vlastitog života, jer su na njega pucali u Rusiji, ubili su mu kolegu novinara, njega ranili. Vladimir se nije pomirio, napisao je knjigu Crna mapa, priča jedne novinarske istrage, u kojoj je objavio i službene dokumente ruskih obavještajnih službi, ruskog tužiteljstva pod oznakom strogo povjerljivo i samo za službenu uporabu. A mi, hrvatski branitelji, 2011. godine, na mjestu ubojstva dvojice hrabrih ruskih novinara, podigli smo spomenik kojeg vidite na ovom slajdu. Danas, 2014. godine, 23 godine nakon mučkog ubojstva, dvije Galine, Galina Kurinoj i Galina Nogin, sa djecom Darijom i Nikitom, i Ivanom i Marijom, vode i dalje borbu za istinu, borbu za potragom i potragu za kostima svojih supruga i očeva. Danas za smrt dvojice hrabrih ruskih novinara u suverenoj i samostalnoj Hrvatskoj još uvijek nitko nije odgovarao. Samo dan kasnije, 2. rujna 1991. godine, komandant garnizona JNA u Petrinji, pukovnik Slobodan Tarbuk, u kasarni Vasil Gačeša protupravno je lišio slobode više desetaka domaćih i stranih novinara, onemogućivši ih da obavljaju svoj novinarski posao, dok su istovremeno postrojbe JNA i pobunjeni Srbi orgijali po gradu Petrinja s tenkovima, s pješaštvom, ubijali hrvatsko civilno stanovništvo, rušeći, paleći sve pred sobom gospodarske i stambene objekte.
Pierre Planchet, rođen 1944. godine u Francuskoj, sin francuskog inženjera, partizana. Otac mu je poginuo kao komandant druge tenkovske divizije pri iskrcavanju na Normandiju. Nakon toga ga je usvojio očev prijatelj. Pierre Blanchet, sudionik je velikih socijalnih nemira u Francuskoj 1969. godine, koji ga duboko potresaju i nakon toga napušta sveučilište. Odlazi u jednu radničku sredinu, dobija posao u tvornici traktora, gdje je ozlijedio na jednom stroju desnu ruku. A nakon što se zalečio, dobija posao u tvornici Peugeot. Nije se dugo zadržao. Otišao je put novinarstva. U cijelom svom novinarskom životu obrađivao je socijalne teme. Radio je u više medija, u više država. 1979. nakon revolucije u Iranu objavio je knjigu Iran, revolucija u ime Boga. Nakon toga novinarski posao ga je odveo u više zemalja, Afganistan, Iran, pa malo se bavi poljskom problematikom, pa odlazi u Afriku, Libanon, ali više voli Latinsku Ameriku i Salvador. 1989. šalju ga u istočnu Europu, posebno u Poljsku, zatim u Siriju i Jordan za vrijeme Zaljevskog rata. Ovaj čovjek 1991. godine specijalni izvjestitelj više francuskih medija iz Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj. Zajedno sa švicarskim novinarom u vozilu 18. rujna 1991. švicarskim novinarom kojeg upravo gledate, Patrikom Gigantijom, nedaleko kasarne JNA u gradu Petrinja, naletio je na protutenkovsku minu. Pierre Blanchet izgubio je život, a Patrik Giganti ostao je i postao teškim invalidom. U vrijeme provođenja i sprovođenja srpskog plana po imenu Žaoka, u vrijeme borbi u dolini rijeke Une, od dvora Struge Banske, Kozibroda, Divuše, sve do Hrvatske Kostajnice, sa bosansko-hercegovačke strane, sa desne obale rijeke Une, izvještavala je televizijska ekipa televizije Sarajevo, dopisništvo iz Prijedora. U sastavu novinar Boro Grubić i snimatelj Nusret Sivac. Nekoliko godina kasnije, snimatelj Nusret Sivac objavio je knjigu Kolika je u Prijedoru čaršija. U ovoj knjizi razotkrio je različitost između snimljenog materijala kojem je on autor i emitiranih vijesti kojima je autor njegov radni kolega Boro Grubić. U ovoj knjizi ovaj snimatelj razotkrio je zloupotrebu snimljenog materijala u svrhe srpske propagande. Iz ove knjige iščitava se i podatak da je neposredno iza okupacije Hrvatske Kostajnice u gradu dok je radio svoj posao od strane srpskih pobunjenika teško ranjen, s polupanom glavom, razbijenom kamerom, u onemogućenu obavljanju novinarskog posla snimatelj srpske nacionalnosti Predrag Kojić. Iz ovog slučaja se vidi da pobunjeni Srbi na Banovini nakon sveg zla kojeg su nanijeli novinarima počeli su se obračunavati i sa novinarima iz vlastitih redova. Sve danas rečeno na ovome skupu, u ovome mom izlaganju, dokazuje i pokazuje da je najveće stradanje novinara općenito u Domovinskom ratu u Republici Hrvatskoj bilo na prostoru Banovine. Dakle, maltretirani su ovdje novinari Mato Piškor Hrvatska, Željko Grgurinović Hrvatska, Venturo Marko Antonija i 4 novinara iz Italije, 2 novinara iz Španjolske, 2 novinara iz Poljske, više desetaka domaćih i stranih novinara 2. rujna 1991. protupravno lišeno slobode. Fizički ozlijeđeni i ranjeni novinari
na ovome prostoru. Bili su Zdravko Strižić Hrvatska, Mihajlo Gajdek Hrvatska, Željko Maljevac Hrvatska, Ivan Stanković Sjedinjene Američke Države, Zvonimir Krstulović Hrvatska, Matko Biljak Hrvatska, Alojz Krivograd, zvani Futi Slovenija. 1991. ovdje fizički premlaćen, a 1993. izgubio je svoj život kao novinar u susjednoj Bosni i Hercegovini. Zatim Vladimir Ivanov, Francuska, Patrik Giganti, Švicarska i Predrag Gojić, Bosna i Hercegovina. Poginuli novinari na ovim prostorima bili su Egon Scotland, Njemačka, Gordan Lederer, Hrvatska, Viktor Nogin, Rusija, Gennadij Kurinoj, Rusija, Pierre Blanchet, Francuska. Svega danas rečenog, ovo dokazuje i pokazuje da se ovo stradanje novinara na Banovini u Domovinskom ratu može usporediti sa stradanjem novinara u Libanonu i Nikaragvi. Dragi učitelji, nastavnici povijesti, poštovani viši savjetniče, profesore Čičak, ravnatelju Agencije za odgoj i obrazovanje, pomoćnice ministra hrvatskih branitelja, generali, braćo po oružju, novinari, svi prisutni, hvala vam na pažnji. U svojim školama i u svakodnevnom poslu vi pričajte istinu djeci o Domovinskom ratu, da je ne bi pričao netko drugi. Vama koji slavite svako dobro povodom nadolazećeg Uskrsa, i dozvolite mi da završim riječima. Hrvatska je iznad svega. Samo je Bog od nje veći, a hrvatski narod preči. Hvala vam lijevo. Ako ima pitanje, ako ima pitanje. Pukovnik je spreman ako imate pitanja.